Plakinova bitka na Neretvi, od Mostara do Čapljine topovi ne šute. Okupator je pogodio trafostanicu u selu Čule između Čitluka i Mostara. Dim je sukljao više od 3 sata na mjestu nedavne pogiblje europromatrača. Stupovi dima dizali su se i u Čapljini. Topovski napad iz uporišta s druge strane rijeke uzrokovao je nekoliko požara u gradu. Gađano su sela na cesti prema Hrvatskoj, a snage Hrvatskog vijeća obrane nisu ostale dužne. Nekoliko kanonada ušutkalo je napadača. Dok ovo javljamo, u Čapljini je mirno, što znači povremene napade iz protuzrakoplovnog oružja. A na linije obrane Čitluka još nisu pale jedino atomske bombe. U protekla 2 tjedna neprijatelj ih je 5 puta gađao granatama koje sadrže bojne otrove. Uletio sam tu u maglu i poslije toga sam imao smetnje, a inače izgled veliki dim i vrlo gust. Naši borci osjećali su mučninu tokom cijele noći, bilo je povraćanje, znojenje, bilo to neki neuračunljivi poteza, gubljenje svijesti, prekomjerno znojenje. Što bi se dogodilo da sad recimo padne na tu blizu nas? Stavio bi masku i Bogu u ruke. Svi su vojnici opremljeni zaštitnim maskama i priborom za dekontaminaciju, a za one civile koji to još nemaju, liječnik preporučuje skloništa i priručna sredstva zaštite. Inače, jedini otrovi koje Hrvati posjeduju sredstva su za zaštitu bilja. Unatoč ratu i tisućama granata Hercegovci ne ostavljaju svoju zemlju, jer rat na 1992. bit će i vinorodna godina.